Cijenji gledatelji, u ovoj prekrasnoj, čarobnoj večeri, kako ste mogli primijetiti, sve je nekako ljepše uz pjesmu nego kako drugačije u šou Zvijezda možeš biti ti. Ono što vam mi nudimo, nudimo da doživite glamur na vašoj koži. A kako to drugačije doživiti nego uz Lab Effective proizvode? Vjerujte mi, ovo praznično raspoloženje u kojem smo mi maksimalno već ušli, sigurna sam da će vam pomoći da se pripremite za novogodišnju noć. Ostanite i dalje sa nama jer nudimo vam još mnoštvo pjesmi.